U crkvi Svetog Dominika u Trogiru svečano je proslavljena 700. obljetnica smrti prvog hrvatskog blaženika Augustina Kažotića, dominikanca i biskupa. Tu je ona osobita skrb blaženog Augustina Kažotića za one najmanje i najslabije u društvu. Dakle, on se trudio oko obrazovanja siromašnih, da se pruži mogućnost njihove društvene afirmacije, trudio se oko starih i bolesnih da ne budu napušteni, nego da imaju dostojanstven život i mogućnost dostojanstvenog umiranja. Zatim se trudio oko liturgije crkve, da se iskorijene praznovjerja. Nažalost, i danas vidimo brojne situacije gdje ljudi na pogrešan način doživljavaju i žive svoju vjeru. I ono što je također vrlo važno za blaženog Augustina Kažotića, on nije tu vjeru nikomu silom nametao, nego svojim primjerom života, svojim propovjedanjem nastojao približiti. Slavlje je započelo procesijom kroz grad s blaženikovim moćima, a potom je slijedila sveta misa koju je predstavio nadbiskup Želimir Puljić. Brojnim karitativnim aktivnostima očitovao je osobitu brigu za bolesne, siromašne i nemoćne, te u teškim vremenima pokazao puno ljubavi i razumijevanja, a posebice, kako rekao, prema najpotrebnijima i najugroženijima, za koje se nitko nije brinuo. Stoga je u sjeni svoje katedrale izgradio hospici i prihvatilište za prijem i njegu putnika i siromaka. Povijesni dokumenti navode kako su u njegovo vrijeme u Zagrebu bile tri takve ubožnice: kod Svetoga Petra, na Novoj Vesi i kod katedrale. Nadbiskup Puljić istaknuo je kako je u tim karitativnim ustanovama biskup Kažotić omogućio ljudima s ruba društva da ostvare svoja prava na hranu, odjeću, obuću, stan i liječenje. Slovio je kao vrstan propovjednik, teološki pisac i prosvjetitelj. Isticao se dobrotom, te imao vrlo istančan osjećaj za potrebe siromaka. Stoga ga povijest pamti kao zaštitnika obespravljenih, progonjenih, siromašnih i svih onih koji su na bilo koji način patili i trpjeli u životu. Predstavljaju ga usto i kao vrsna učenjaka s naglašenom erudicijom, ali i izvanrednim suosjećanjima, kako rekao, za siromašne i obespravljene, pa je kao biskup bio vrlo aktivan i poduzetan u svojoj zagrebačkoj nebiskupi. Blaženi Augustin Kažotić tako se ubraja među značajnije zagrebačke biskupe, a nama danas ostavlja izvrstan primjer nasljedovanja evanđelja.